Pumpa bi trebala biti. Kvare. Vidiš. Imaš pumpu kojemu mora nabiti pritisak. A šta je ono što svijetli kvare? Kvar gdje ima, znači da je ugašen. Aha. Vidiš kako mu nabija. I sad ga možeš startati. Šta se zna desiti? Zna se desiti, on mora biti u položaju, ovo je njemu naprijed, natrag i ovo mu je kočenje i vožnja. Znači on mora biti u Sam ga mi je palici. Idi prazan. Više pokretanje, ali? Da. Prazan se baterija uopšte. Viš koliko je tiši od Jamesa.